su dobili večeras nagrade, sigurno vas ima još puno, puno više. Molim gospodina Zdenka Tunovića, glavnog tajnika Sportskog saveza grada Zagreba, da mi se priključi ovdje. Evo ga, pune stepenice, odite još malo niže, Zdena, odite tu sa mnom dole, dođite još ove prve redove, izvolite, dođite, Dinam je Zambi, dođite, svi se lijepo stisnite, tu evo nam i Zambija, evo nam i dobitnika nagrada za životno djelo. Dok još dolaze svi nagrađeni, ja ću zamoliti Zdenu da kaže nekoliko riječi. Ovo je bila super uspješna godina, zahvaljujući i radu Sportskog saveza grada Zagreba, glavnog tajnika, predsjednika i svih ostalih. E, ovo je dobro, Užbe donio je svoj pehar. Dajte priznanje, molim vas, kojima, dajte da ih imate.